Danas, u Narodnoj čitaonici na Korzu. Prezentacija je projekata Stari obrti. To je sve u sklopu manifestacije od čudesnog ka čudnovatom, vezano uz 100. obljetnicu prvog izlaska romana Čudnovate zgode Šegrta Hlapića. Danas je ovdje, u stvari na neki način, prezentiran rad odgajatelja i djece sa ciljem promoviranja projekata Stari obrti, Hrvatska udruga za istraživanje dječje književnosti u suradnji sa dječjim vrtićima diljem Hrvatske. Na taj način obilježava 100. obljetnicu izlaska dječjeg romana Čudnovate zgode Šegrta Hlapića. Ovaj projekt se realizira na razini cijele Hrvatske. U dječjem vrtiću Rijeka tim projektom obuhvaćeno je 310 djece koji će danas, njihovi odgajatelji će danas prezentirati način na koji djeca u vrtićima uče i kako šire svoje spoznaje istražujući svijet koji ih okružuje. Evo, danas će biti prezentirano 5 projekata, kao i projekt Mala knjižnica, koji je nastao u suradnji sa Gradskom knjižnicom Rijeka i nacionalnim programom poticanja čitanja i dobrobiti koju knjiga za dijete ima.